nakon što je situacija u Čistoči dospjela na nacionalnu razinu, a Krešimir Sever uputio ozbiljne dopise gradonačelniku i direktorima, Franković se danas pravda. Pa ne znam što je tu sindikatu sporno, znači ja nisam lagao. Dakle, ja sam rekao, čovjek je došao preko SDP-a, on je rekao, jes, došao sam. I ja sam ja rekao neku neistinu. Policije, vatrogasci, HGSS, dobrovoljci i mještani Zvekovice tragaju za nestalim Damirom Ilićem. Svi su na raspolaganju kako vremenske prilike dopuštaju. Burno na županijskoj skupštini vijećnik Marko Mujan obrušio se na župana Nikolu Dobroslavića zbog brze ceste, ali i zbog predsjednika Zorana Milanovića. Htio obavezno se ubaciti u tu manifestaciju i učinio je to na najgori mogući način, a to je da je polagao vijenac oko čega smo se mi naravno slagali, da je polagao vijenac u vrijeme kad je mimo hodišao Stradunu. Ne možemo mi zaustaviti predsjednik države, u tom dijelu je predsjednik države institucije. Ženi koja je pokušala ubiti supruga u Metkoviću tako što mu je u kavu ubacila tablete, određen istražni zatvor u trajanju od mjesec dana. Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik. Gradonačelnik Mato Franković reagirao je danas na prozivke Krešimira Severa iz nezavisnih hrvatskih sindikata. Frankoviću nema ništa sporno u njegovim istupima protiv Nikše Šutala. Evo reakcije. Nakon što je predsjednik Hrvatskih nezavisnih sindikata Krešimir Sever uputio dopis gradonačelniku Matu Frankoviću i upravi Čistoće zbog Frankovićevog istupa o predsjedniku sindikata Čistoće Nikši Šutalu, na sve je stigla i Frankovićeva reakcija. Pa ne znam jesu li iz navedenog sindikata ikad googlali, ali ako su otkriveni podaci koji su javno dostupni na svim mogućim portalima, kada vidite kad se premlatio jedan gospodin, pa kad se premlatila ova gospođa, dakle to samo ukucate u internet i to ima na Googlu. Nisam ja ništa izmislio, ne daj Bože niti bi ja tako nešto napravio. Dakle, ja sam se informirao putem medija koji su meni te podatke, kao i cijelim javnosti i svima ostalima, stavili na raspolaganje. Dakle, onda gospoda iz sindikata, ako smatraju nešto spornim, onda po meni trebaju poduzeti određene pravne radnje prema svim medijima kako bi te podatke izbrisali iz medijskog prostora. No, reklo bi se kako podatak da Šutalo ima 5 opomena pred otkaz, a kojeg je Franković iznio, nije informacija koja se sve do Frankovićevog istupa mogla pročitati u medijima. Pa se postavlja pitanje preko kojeg je kanala tako nešto došlo do Frankovića. Dakle, ja sam predsjednik Skupštine društva. I ako ja ne znam što se događa u društvima, onda mi imamo problem. Znači, vi mene pitati zašto ja ne znam što se događa u društvima. A drugo pitanje je kako i na koji način društva reagiraju, razgovaraju sa sindikatima i tako dalje. Još jednom ističe kako se sa društvima razgovara, a između ostalog razgovaralo se i u Čistoći. Ujedno rješavamo i Čistoću, dakle i malo prije sam razgovarao sa direktorom Čistoće i sa članom uprave Čistoće gospodinom Tabakom. Dakle, ono što je dogovoreno sa djelatnicima Čistoće je povećanje otprilike nekakvih 600 kuna neto od 1. siječnja iduće godine. Dakle, mi nismo zaustavili razgovore, dakle, uprava i dalje razgovara i nastoji postići jedan zajednički dogovor. Nadalje, Sever u dopisu smatra kako se može iščitati diskriminatorni element. Franković na to odgovara. Pa to nije sporno da je gospodin izabran legalno, a to sam ja rekao kako se gospodin zaposlio, koliko znam, on je upravo vašem mediju potvrdio da sam ja točno rekao. Pa ne znam što je tu sindikatu sporno. Znači, ja nisam lagao. Dakle, ja sam rekao, čovjek je došao preko SDP-a, on je rekao, jes, došao sam. I sam ja rekao neku neistinu. Dakle, sve transparentno. A hoće li doći do razgovora između Frankovića i Šutala, i dalje ostaje nepoznanica.
Treći je dan velike potrage za nestalim Damirom Ilićem sa Zvekovice. Potraga se intenzivno provodi, a svi su na raspolaganju i kako vremenske prilike dozvoljavaju, tako se angažiraju. Za Ilićem tragaju policijski službenici, vatrogasci, pripadnici HGSS-a, ljudi koji su se dobrovoljno javili, te mještani Zvekovice. Danas smo ušli u treći dan potrage za nestalim Damirom Ilićem. Tijekom posljednja dva dana pretraženo je zaista velik dio i morskog i kopnenog dijela. Dakle, što se tiče kopna, pretražen je dio od Konavala do Župe Dubrovačke, priobalni, cijeli priobalni pojas. Konavoski, župski akvatori i uvale oko Elafitskih otoka. Nažalost, danas zbog ovih loših vremenskih uvjeta, odnosno zbog jakog juga, plovila nisu bila u mogućnosti isploviti. Ronioci su također bili angažirani, međutim, kao što sam rekla, zbog jakog juga neće moći napraviti preron. Dakle, radi se o, evo moram napomenuti, zaista ljudi su se dobrovoljno javili. Dvoje članova ronilačkog kluba Dubrovnik i dvoje interventnih policajaca naše interventne jedinice. Međutim, evo danas prvi dan u pretragu se na dobrovoljnoj bazi pridružio zrakoplov kojeg je angažirala obitelj privatno i dakle jedinica lokalne samouprave odakle je Damir Ilić, dakle Konavle. Oni će napraviti, odnosno već su u zraku i pretražuju i uglavnom su bazirani na ovaj morski dio cijele u stvari naše županije. Nažalost, pretraga do sada nije dala pozitivan ishod. Ko što vam je vjerojatno poznato, policija nastavlja sa pretragom dok god ne nađemo osobu. Županijski vatrogasni zapovjednik Stjepan Simović ističe kako je ova potraga četvrta teška intervencija u posljednje vrijeme. Pa evo, vatrogasci su uključeni sa tri broda. Znači, pretražavamo područje Elafita, znači Šipan, Loput, Koločep, dio Stonskog zaljeva i dio Mljeta. Tako, osam vatrogasaca na brodovima, pretraživa se, evo, za sad je bez rezultata, odnosno, još uvijek nismo našli tijelo ni. Tako da, evo, nastavit će se i dalje potraga sad. Situacija ove dane je, danas je malo teže, imao malo grublje vrijeme, ali ove dane je bilo more mirno, moglo se sve obići, pogledati, pretražiti. A evo, ne može se ništa reći, mi tu dojavu koju smo dobili da krenemo pretraživa more, mi smo se normalno s policijom u koordinaciji, odmah krenuli na more. Tako da evo, izgleda kako je stvar, da je upao u more i da ga tražimo u moru, a sad te detalje, ja stvarno onaj, ne znam, ali evo, sigurno još jedna teška i zahtjevna intervencija u ovom periodu koja je, evo, ovo je, mogu slobno reći, četvrta intervencija u kojom su ljudski životi ugroženi. Posljednja ovogodišnja županijska skupština u znaku burnih rasprava tijekom vijećničkih pitanja. Vijećnik Marko Mujan kritizirao je župana Nikolu Dobroslavića zbog brze ceste i nepozivanja Zorana Milanovića u Dubrovnik. Posljednja ovogodišnja županijska skupština otvorila je brojne teme i nametnula mnoga pitanja. Posebno burno je bilo tijekom vijećničkih pitanja. Županijski vijećnik stranke Most Marko Mujan dotaknuo se 30. obljetnice oslobođenja Juga Hrvatske i nepozivanje predsjednika Republike Zorana Milanovića. To je moje prvo pitanje zbog čega i da li se o tome povela jedna rašlamba i hoće li se to u buduće na bolji način realizirati, rješavati i bez podjela i bez prijepora i poštivanjem onoga što se zove. Ko je više napisao tekstova protiv Zorana Milanovića? Jer Zoran je, ko? U gradu Dubrovniku niko osim mene. Ali ja sam ga tamo dočekao da su drugi žurili u kolonu. Spreman odgovor imao je župan koji je samo ponovio i prije komunicirani stav na temu Milanovića. Naš predsjednik, umjesto da bude jamstvo stabilnosti, usklađenog djelovanja, kako to piše u Ustavu, sastavnica vlasti u Hrvatskoj, on je točka razdora, on je točka svađa, on je točka podjela. Htio obavezno
se ubaciti u tu manifestaciju i učinio je to na najgori mogući način, a to je da je polagao vijenac oko čega smo se mi naravno slagali, da je polagao vijenac u vrijeme kad je mimohod išao Stradun. Ne možemo mi zaustaviti predsjednik države. U tom dijelu je predsjednik države institucija. Da. Osim pitanja i odgovora vezanih za 30. obljetnicu oslobođenja Juga Hrvatske, Mujan je otvorio i pitanje vezano za brzu cestu preko rijeke Omble. Županu je poručio da sudjeluje u velikoj laži. I vi sudjelujete, župane, u toj laži ogromnoj. Cijeli grad Dubrovnik, svi vijećnici, svi stranaka su se suglasili i donijeli ono što smo mi... Dobroslavić se pak branio govoreći kako je projekt brze ceste nešto što županiji treba. Ne podvaljuje niko nikakvu brzu cestu nikome. Nama brza cesta prema zračnoj luci, autocesta do čvora Metković i brza cesta preko Pelješca nužno treba. Nijedna cesta ne ide preko izvorišta rijeke Omble. To je projekt Hrvatskih cesta. Mujan je na sve imao još jedan odgovor. Žali Bože, što se tiče ove brze ceste, vi znate da je to brza tranzitna cesta. I vi to znate cijelo vrijeme. Dodajmo još kako su tijekom vijećničkih pitanja otvorene i brojne druge teme, poput Luke Polačište, Vila Čingrije i povratka učenika turističke i ugostiteljske škole u svoje prostore. Prisegnule su i dvije nove vijećnice, Jelena Crnčević i Anita Miljas, koje su u vijećničkim klupama zamijenile Marka Vidovića i Ivana Jelčića. A neizostavna tema na vijećničkim pitanjima je i nova dnevna bolnica u Metkoviću. Postavilo se sasvim logično pitanje. Tko će tamo raditi kad i sami svjedočimo velikom nedostatku liječničkog kadra? Evo županovog odgovora. Tamo će raditi specijalisti u dnevnoj bolnici u Metkoviću. Specijalisti iz opće bolnice Dubrovnik. Dakle, po dnevnom rasporedu će biti specijalisti koji će dolaziti u Metković i tamo obavljati svoje intervencije. Naravno, potrebno je da se uhoda taj proces, jer liječnici obiteljske medicine moraju takako umjesto slati pacijente u Dubrovnik, zapravo ih predbilježiti za taj odgovarajući dan u dnevnoj bolnici u Metkoviću. Pod sloganom Morin nije Lora, dio građana Boke prosvjedovao je ispred nekadašnjeg logora Morin zbog otkrivanja spomen ploče hrvatskim civilima prije 2 mjeseca. Na otkrivanju je tada bio i gradonačelnik Mato Franković, a na pitanje da komentira ovaj prosvjed, Franković je danas poručio sljedeće. Narod koji nije spreman suočiti se sa lošim stvarima iz prošlosti, nije spreman krenuti ni u mirnu budućnost. Žalosti nas činjenica da postoje ljudi u Crnoj Gori koji se nisu suočili s činjenicama koje su se događale u i tijekom Domovinskog rata. Nažalost, vjerujem da je taj broj ljudi u konačnici, ako uzmemo jedne i druge, one koji su spremni suočiti i one koji nisu, vjerujem zapravo da je, na našu sreću, taj broj ljudi u manjini u Crnoj Gori. Jer politika Crne Gore, politika koja se okrenula prema NATO savezu, politika koja želi ući u Europsku uniju, vjerujem da je svjesna činjenice da ono što se događalo 90. godina u Republici Hrvatskoj, odnosno posebno njihova agresija na krajnji jug Hrvatske, je nešto čega se narod Crne Gore mora sramiti. Županijsko državno odvjetništvo u Dubrovniku donijelo je rješenje o provođenju istrage protiv žene koja je u Metkoviću u vikendu za nama pokušala ubiti supruga. Naime, postoji osnovana sumnja da je 43-godišnjakinja u kavu ubacila više tableta u namjeri da ga liši života.
Nakon što mu je pozlilo, pozvala je hitnu pomoć, a 20 godina starijem muškarcu pružena je liječnička pomoć. Sudac istrage nadležnog suda odredio je istražni zatvor protiv okrivljenice u trajanju od mjesec dana zbog opasnosti da će ometati kazneni postupak utjecajem na svjedoke i opasnosti da će dovršiti pokušano kazneno djelo ili počiniti drugo teže kazneno djelo. Težak poraz od Argentine. Reakcije pristižu sa svih strana. O ovoj i drugim vijestima donosimo u nastavku informativnih minuta. Potpisan ugovor za modernizaciju javne rasvjete, ako je vjerovati obećanjima gradonačelnika Mata Frankovića, u budućnosti bi mogli svjetliti kao New York. Danas iz daline kad gledamo naš grad po noći, on je onako narančast. A u budućnosti će biti led boje, ja bih rekao. I na taj način se mijenja i taj neka vizualna percepcija grada. Donosimo reakcije nakon poraza Hrvatske od Argentine. Iz Katara nam se javio Tonči Vlašić. Utakmicu je komentirao i Don Miljenko Babajić, a žestoke reakcije izazvao je Mateo Beusan. Ovo što ću ja reći, vjerojatno se neće svidjeti mnogima. Za mene, znači da sam ja bio sudac, ja bi isto sudio kazneni udarac. Je li rastava braka uspjeh ili neuspjeh i zašto ljudi varaju? Odgovore na ova pitanja dobit ćete u večerašnjoj emisiji i to je Život od 20 sati. Danas je potpisan ugovor za modernizaciju javne rasvjete grada Dubrovnika. Projekt je to oko kojeg su se lomila koplja zbog cijene, ali i zbog medijskih napisa o navodnim namještanjima. Gradonačelnik Mato Franković obećao je milijunske uštede, a kako je najavio, čini se da bi Dubrovnik u budućnosti mogao svjetliti kao svjetski gradovi. Gradonačelnik Mato Franković i predstavnik odabranog izvođača radova iz Splita Zlatko Rubić potpisali su ugovore za nabavu i izvođenje radova za projekt modernizacije javne rasvjete grada Dubrovnika. Franković ističe kako mu je posebno drago što se potpisao ugovor iz više razloga. Jedan od njih je taj što će grad Dubrovnik ovom rekonstrukcijom javne rasvjete, kako kaže, imati iznimno velike uštede. Drugi razlog zašto mi je drago? Zato što smo svjedočili posljednjih mjeseci više puta raznoraznim natpisima. Pa smo štimali ugovor Španjolcima, pa smo štimali ugovor Philipsu, pa je bilo 14 miliona puno i tako dalje. Dakle, sve smo nešto mi štimali i o svemu se tome pisalo. I na kraju se proveo postupak javne nabave, završio postupak javne nabave. Ugovorna cijena, kao što vidite, je puno manje od onih 14 milijuna kuna. Dakle, tu će grad Dubrovnik imati nevjerojatno velike uštede. Ističe i kako mu je posebno drago što je ugovor sklopljen sa tvrtkom iz Hrvatske. Pa tako, kako kaže, optužbe da on nekome nešto namješta padaju u vodu. Projektom će se, kako kaže, otkloniti i sve ekološke norme. Dakle, vjerujem da ono što grad Dubrovnik čeka je dobro. S ekološke strane, dakle, smanjenje onečišćenja, svjetlosnog onečišćenja, sa financijske strane značajne uštede na potrošnji električne energije. I ono posljednje, dakle, planirani iznos kredita je bio 14 milijuna kuna, a danas svjedočimo da je sama cijena znatno manja. Dakle, ostvarit će se uistinu velike uštede. Zahvaljujući novoj rasvjeti, Franković poručuje da će se svjedočiti i vizualnoj transformaciji grada. Danas iz daline kad gledamo naš grad po noći, on je onako narančast. A u budućnosti će biti led boje, ja bih rekao. I na taj način se mijenja i taj neka vizualna percepcija grada. A o razini ušteda na električnoj energiji ćemo moći govoriti odmah nakon što se implementira cijeli sustav. Izvijestit ćemo javnost o tim početnim uštedama.
Dotaknuo se i sklopljenog ugovora o otkupu električne energije s HEP-om još 2019. I samim tim je ugovor na 4 godine gdje su fiksirane cijene troškova električne energije, gdje je prosječna cijena kilovat sata 0,45, što danas na tržištu iznosi otprilike nekih 4 do 5 kuna, ovisno od koje javne nabave. Dakle, možete misliti koju smo sreću imali kad smo na vrijeme to sve skupo ugovorili. No kako bi došlo do potpune realizacije, potrebno je započeti s izvođenjem radova. Stoga je predstavnik odabranog izvođača radova otkrio koji je rok za postavljanje javne rasvjete. Po ugovoru, po malo prije sklopljenom ugovoru, rok je 120 dana od dana uvođenja posao. Pa relativno po cijelom gradu, osim stare gradske jezgre. Modernizacija javne rasvjete podrazumijeva nabavu od preko 3000 novih LED rasvjetnih tijela, demontažu postojeće javne rasvjete i montažu novih rasvjetnih tijela. U vikendu pred nama na Pilama će se održati tradicionalna akcija Caritasa Dubrovačke biskupije Podijelimo radost Božića. Ove godine se želi pomoći stanovnicima, ja se ispričavam, kontejnerskog naselja u Petrinji. Ovog vikenda smo na Pilama, baš kao i svakog prosinca, u nedjelju prije Božića. Našim sugrađanima dajemo priliku napraviti dobro djelo prema potrebitima u nekom drugom dijelu Hrvatske koji, evo mi to znamo reći, nije toliko sretan poput nas da imamo toliku priliku za, evo, zaraditi i živjeti bolje. Pozivamo sve naše sugrađane da sudjeluju u 16. po redu humanitarnoj akciji Podijelimo radost Božića, koja će se održati ovoga vikenda u subotu od 9 do 16 sati i u nedjelju od 9 do 13 sati na Pilama. Svi oni koji žele mogu već tradicionalno pripremiti paket hrane i higijenskih proizvoda, lijepo zamotati, donijeti napile, napisati neku poruku onim potrebitima, a ove godine to su stanovnici kontejnerskog naselja u Petrinji koji su, evo, uistinu potrebni naše pažnje i pomoći da im učinimo ovaj Božić boljim, radosnim i sretnim. Vjerni navijač hrvatske reprezentacije župnik Župe Svetog Ilara u Umlinima Don Milinko Babajić izazvao je veliku pozornost hrvatskih medija nakon što je služio svetu misu ogrnut šalom na kockice. Pred našim kamerama prokomentirao je sinoćnju utakmicu. Kad se izgubi, nikad čovjek ne može reći da je zadovoljan, veseo. Malo sam bio potišten jer sam sanjao finale i želio, ali su tako željeli svi koji su bili na svjetskom prvenstvu i mnogo je sreće u svemu, tako da je meni drago da je Hrvatska u najmanju ruku među 4 države svijeta u ozbiljnom poslu, umjetnosti, natjecanju kako je nogomet i na kraju sam presretan i zadovoljan i s tim, a svaki suparnik ima se pravo veseliti kao i mi i svima želim sreću. Za sve važnije događaje u hrvatskoj državi i povijesti, ja sam uvijek stavljao hrvatske znakove jer treba moliti u crkvu i na svetu misu, jer treba moliti Boga za sve potrebe ljudi. Davno sam prestao, nisam na Facebooku, i ne čitam komentare, a vijesti da, komentare ne, jer tamo ima svega i svačega što netko piše. A vidio sam neke glasove u Hrvatskoj kao Puhovsko, Stanković je tako, kojima da ne nabravim sve, koji ne vole Hrvatsku državu i hrvatsku reprezentaciju. Ako molimo za mir Ukrajini, za gladne ljude u Africi, za ljude koji na morima stradavaju gubeći život. Stavljamo ukrajinsku zastavu i u Vatikan i svuda. I samo je, znači, grijeh ili bi možda nekome bio grijeh moliti za svoj narod, svoje obitelji, svoju reprezentaciju. Oni su koji moja obitelj i za uspjeh Hrvatske i smatram da je to sasvim meni normalno, uredno i ne znam u čemu bi to smetalo. U Domovinskom ratu bio sam 5 godina u ratu, uvijek sam nosio hrvatsku oznaku, bio presretan. Sve vojne pobjede slavio jednako na ovakav način. Ako ima ljudi kojima to smeta, ne znam
Žao mi je, rado bi im objasnio zašto ja tako činim kad bi bilo osobno, ali ovako na ljude, uvrede i tako, to me ne zanima. S ovim smo stigli i do sportskih minuta dnevnika. S vama je kolega Davor Lopin. Poštovani gledatelji, dobran večer. Hrvatska nogometna reprezentacija igraće za treće mjesto na svjetskom nogometnom prvenstvu. Reprezentacija Argentine zasluženo je slavila 3-0. Najviše nezadovoljstva u javnosti izazvao je dosuđeni jedanaesterac za Argentinu u 34. minuti. Povodom toga kontaktirali smo Mateja Beusana, sudačkog eksperta, koji je za Dubrovačku televiziju obrazložio navedenu situaciju u korist Argentine. Ovo što ću ja reći vjerojatno se neće svidjeti mnogima. Za mene, znači da sam ja bio sudac, ja bi isto sudio kazneni udarac. Naime, ja ću postaviti pitanje, odnosno reći što je po pravilima igre. Livaković je vas svojih 5 metara se tretira isto kao i svaki drugi igrač u terenu u odnosu na pravila nogometne igre. Livaković izlazi da bi zaustavio i napadača i loptu. Napadač prebacuje loptu preko njega i želi proći. Ne može proći od njegove ispružene desne noge. Za mene i moje poimanje nogometa to je kazneni udarac. VAR u ovom slučaju se ne može uopće javiti po meni. Može jedino pregledavati da li je Livaković trebao dobiti crveni ili samo opomenu. Postavio bi jedno pitanje, evo i vama i svim slušateljima, pa i svim onima koji vole nogomet. Što da se ovakva situacija dogodila na suprotnoj strani i da Orsato nije dosudio kazneni udarac? Kakve bi onda tek priče bile da je to zavjera? Ili pak da se to isto dogodilo na drugoj strani, a da je dosudio? Vjerovatno bi bio najbolji sudac na svijetu svih vremena. A sportski novinar Dubrovačkog vjesnika Tonči Vlašić javio se za Dubrovačku televiziju nakon polufinalne utakmice u kojoj je, nažalost, reprezentacija Hrvatske upisala poraz. Osvrnuo se na glavnog suca utakmice, a prenio je i dojmove izbornika Dalića, koji je istaknuo kako 11-terca za Argentinu definitivno, po njegovom mišljenju, nije bilo. Daniel Orsato je posebna priča. Mi ćemo ga nadovezati na onaj naš tužni niz Nestor Pitana i Argentinac koji je sudio finale svjetskog nogometnog prvenstva protiv Francuske. Dakle, slična situacija. Tamo je Pitana dosudio prekršaj koji nije bio, nakon kojega su Francuzi poveli sa 1-0. Ovdje imamo, dakle, nedosuđeni korner. Nakon toga imamo penal koji je, eto, što sam već rekao, sve što se više gleda, sve manje penal, a sve više prekršaj na našim vrataru. Razočaranje, suze, tuga. Teško jutros doći do bilo kojeg našeg igrača. Popodne je konferencija za novinare hrvatskog izbornika Zlatka Dalića, ali evo, samo ćemo tu činjenicu spomenuti. U onom prvom trenutku Dalić nije govorio o spornoj situaciji kad je u pitanju kazneni udarac za Argentinu s kojeg je povela 1-0, već je spominjao taj nedosuđeni korner, a nakon što je u međuvremenu odgledao očito snimku te sporne situacije na konferenciji za novinare, potom kad je stigao, onda je istaknuo kako penala nije bilo, kako je to ono što već sam nekoliko puta naglasio, prekršaj na našim vratarom. A vaterpolisti Jug Adriatico osiguranja večeras od 19:45 igraju utakmicu trećeg kola Lige prvaka u Beogradu protiv lidera skupine B, vaterpolskog kluba Novi Beograd. Domaćin je na omjeru 2-0, dok su jugaši ostvarili pobjedu i poraz, i to pred svojim navijačima. Ovo im je prvi euroispit izvan Dubrovnika, a unatoč tome i jakom protivniku, u dubrovačkoj momčadi vlada optimizam. Čeka nas treće kolo Lige prvaka protiv Novog Beograda, vrlo teška utakmica gdje mi svakako dolazimo u jednoj, ja se nadam, dobroj formi, ali ekipa Novog Beograda je
isto tako jedan od favorita za osvajanje u godišnje Lige prvaka, momčad koja je fantastično pokrivena na svim pozicijama, tako da nas sigurno ne čeka lagan zadatak. Daćemo sve od sebe i nadam se dobro igri. S ovom najavom vaterpolske utakmice zaključujemo današnje sportske minute. Poštovani gledatelji, do sutra. Lijep pozdrav. Čini se da sunce neće tako lako. O vremenu u danima pred nama donosimo u detaljnoj vremenskoj prognozi. Promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima ujutro na kopnu i mjestimičnom maglom, a na jugu lokalno kišom. Poslije podne postupno jače na oblačenje sa zapada. Kiša najprije na sjevernome dijelu. Do kraja dana proširit će se i na veći dio Hrvatske. Na večer i u noći na petak mjestimice u unutrašnjosti. Ponajprije na sjeveru zemlje moguća je i kiša, koja se smrzava u dodiru sa hladnom podlogom, a na obali lokalni pljuskovi s grmljavinom. Vjetar na kopnu većinom slab. Na Jadranu će uglavnom umjeren sjeverozapadnjak okretati na jugo, koje će postupno jačati. Najniža temperatura većinom između minus 1 i 4 na Jadranu od 7 do 12. Najviša dnevna od 3 do 7, a duž obale i na otocima između 11 i 15 celzijevih stupnjeva. Podjednaka temperatura zraka bit će i na jugu Hrvatske uz promjenjivo i pretežno oblačno vrijeme, često s kišom pa i u obliku pljuskova. Puhat će umjereno prema otvorenome moru i jako jugo. U gradu slične vremenske prilike od jutarnjih sati očekuje se oblačno vrijeme koje će se nastaviti popodne i u noći. U ranim jutarnjim satima vjetra neće biti, no prije podne će ipak zapuhati istočni. Popodne također istočni i jugoistočni vjetar, u noći također sjeveroistočnjak. Temperatura zraka od 9 do 14. Na Jadranu promjenjivo i nestabilno, u petak i subotu često s kišom. Nedjelja sunčana, puhat će umjereno i jako jugo i južni vjetar, koje će za vikend okrenuti na olujnu buru. Temperatura zraka od 9 do 17. Moguća sunčana razdoblja u prvom dijelu dana na području uz Jadran, ali i u unutrašnjosti zemlje pozitivno će utjecati na raspoloženje mnogih. U drugom dijelu dana na raspoloženje i zdravstveno stanje meteoropata i kroničnih bolesnika. Ipak će sve više utjecati približavanje atmosferskih nestabilnosti, zbog kojih biometeorološke prilike neće biti sasvim povoljne. Je li rastava braka uspjeh ili neuspjeh? Zašto ljudi varaju? Odgovore na ova i druga pitanja možete dobiti u večerašnjem izdanju emisije I to je život uživo od 20 sati s Orlandom Vlahušić-Prkačin. Hvala vam na pažnji, cijenjeni gledatelji. Pratili ste Dnevnik. Ugodan nastavak ove kišne večeri uz naš program. Lijepi vam pozdrav!